Dakle, ovo što vidimo pred sobom je elegantni primjerak Marija Martinica kako, dakle, započinje rad... Kaj je ovo? Kaj je ovo? Dokumentarac o rađenju, a? Da, dokumentarac o rađenju. Aj, dobro. Šta, imaš nešto protiv toga, ne razumijem. Dakle, naš umjetnik da posjetimo... Napravit ćemo jedan veliki šupak. Najveći šupak koji ste nikad vidjeli u životu. Brutalno, onako. Brutalni šupak. Ovo će to biti jedna velika guzica, ovako. Dakle, prvo radimo skicu, je tako? Umjetničke. Skica je upravo gotova. Sad krećemo u... Šteta, naši gledatelji su propustili rađenje skice ovoga. Mislim, šteta za njih, ali... Dobro za nas. Velika seksi guzica. Velika. Dakle, u ovom momentu naš umjetnik trenutačno zagretava snijeg na jedno mjesto koje će mu kasnije pomoći u stvaranju velike, kako on to kaže, guzice. Da. Ogromne, tako? Jer će biti jako velika, možeš reći našim gledateljima. Dobro. Ok, sad ovo ne liči na ništa, ali uskoro ćete vidjeti. Sad prekid na 5 minuta. Ok, piš pauza. Dakle, ovo je jedna ekskluzivna, necenzurirana i neviđena scena radiotelevizije Šrot, samo za vas, sada. Uživajte i razmatrite skulpturu kipara uživo. Dakle, međuvremenu vidimo što naš umjetnik radi, dakle, tako umjetnik će radi već u sekundarnoj fazi, dakle, rada. Dakle, to se zove uljepšavanje ili ti... Ovo u biti trebala biti ženska guzica. Ženska guzica? Tak, a jebi ga. Pa čuj, debela ženska guzica, nije loše. Jebi ga, jel te? Dakle, klapa 3. Specijalna scena radiotelevizije Šrot. Snijeg. Snijeg pada. Pada snijeg. Pada snijeg. Pada snijeg, pada snijeg. Snijeg pada. Snijeg pada. Snijeg pada. Snijeg pada. Snijeg daje mogućnost oblikovanja. Dakle, oblikovanja različitih oblika, kako to god čovjek opisuje. Dakle, gledatelji radio televizije Šrot, prepuštam vas vašim mislima. Ja zapravo ne znam kaj bi trebao reći, ali nema veze. Ovo je moje dupe. Žensko dupe u biti. Da. Moramo nešto izmjeriti opet. Ono lijepo. Dakle, kažete vaše dupe duboko. Duboko. Tak treba biti. Okay. Dakle, to ste izgarali ovim... To bi bio kraj, ajde, dosta. Jako dosta.